Allahu, očisti srce moje od licemjerstva, očisti posao moj od lažnog prikazivanja, očisti jezik moj od laži, očisti oko moje od pogleda kradom, jer ti znaš svaki pogled kradom i sve što se u srcu krije. Allahu moj, zaštiti me halalom svojim od harama tvog i učini me neovisnim dobrotom tvojom od svakog drugog osim tebe. Allahu moj, tebi predadoh dušu svoju i oporučih stanje svoje i upravih lice svoje i prepustih leđa svoja iz želje i iz straha, jer nema skloništa ni spasilišta pred tobom osim kod tebe. Vjerujem u tvoju knjigu koju si spustio i u tvoga vjerovjesnika koga si poslao.